drvena četverokatnica, ali i vojne pastuharne po kojima je cijeli kraj dobio i naziv Engervaroš. Tu gdje dečkiši oponašaju svoje šampionske uzore, nekoć su njištali, toptali carski i kraljevski ždrijebci. Nemamo tako veliki broj staračkih domaćinstava, odnosno slika Novigrada se u veliko mijenja s obzirom da su na naše područje doselile familije iz Srednje Bosne i iz Bosanske Posavine, tako da više i nemamo tu sliku, odnosno u ovom momentu imamo preko 70 familija koje su se k nama doselile i koje su tu kupile kuće i tu namjeravaju ostati. Imali već i prvih miješanih brakova? Već imamo i prvih miješanih brakova, već ima i potomaka. Reklo bi se da je Novigradska osnovna škola profesora Blaža Mađera prava košnica malih, odnosno budućih velikih radilica, od kojih će valjda neke ipak svoje sposobnosti, koje ovdje dobivaju temeljna životna usmjerenja, posvetiti kasnije daljnjem napretku svoga Novigrada. Novigradci se mogu ufati. Uz 278 osnovaca ovdje, oko 200 pohađa još srednje škole sada, a 70 je na fakultetima. Ljetos vlastitim sredstvima otvoren najsuvremeniji vrtić Ivančica, radi punom parom, ako se tako može reći. Naravno, nitko od sve ove djece i ne sluti da je umjesto tih modernih zgrada i lijepoga parka tu nekad bila graničarska pa zadružna bikarna. A prije toga streljana i egzercir plac vježbalište Novigradske kompanije. No to za njih može biti samo uzgredna zanimljivost, ali su za njihovo zdravo djetinjstvo i buduću mladost presudne moralne i duhovne zasade za život što ih upravo tu stječu. Tome će pridonijeti i susret s bliskom povješću na brijegu Svete Klare, gdje je Novigrad sačuvao spomenik borcima i žrtvama antifašizma, a podigao znamenje svim drugim palima u Drugom svjetskom ratu. Podravina je puno žrtava dala, Novigrad je dao puno. U ratu se događaju čudne stvari, ljudi se podijele, pa odu jedni na jednu stranu, drugi na drugu, tako je bilo i u Drugom svjetskom ratu. I evo, nažalost, tu je spomenik, 159 njih koji nisu pokopani ovdje, da se razumiju, jer to su diljem od Blajburga pa do Šida, do Makedonije. Na ovom spomeniku ima 159 imena, što na strani Dombrana, Ustaša i civila, ali ima spomenik u selu, tamo na zadružnom domu, gdje je poginulo 18 partizana, borci i učesnici narodnooslobodilačkog rata, i ima njih 38 iz Novigrada koji su poginuli, odnosno stradali za vrijeme NDH. Razišli smo se, ali sad po stare dane opet se nađemo, pa sad svaki ima svoju priču, svaki govori svoje, ali činjenice ostaje. Zato je to bitno da ovoga se naprave spomenici. Opomena živima da se više takoga neka nigdar ne dogodi, da se ljudi ne podijele, da ljudi ne ratuju brat protiv brata, jer ima slučajeva tu u Novigradu gdje je brat bio ustaša, drugi partizan, treći dombran. I to se ne bi smjelo više nikada dogoditi. Istina se mora saznati, pa bila ona kako teška i ovoga, i nekoga bolela ili ne, jer istina je istina, to ostane za uvijek. A ovo kad vide mladi, taj spomenik, da se sjete i da ne budu opterećeni, da li su oni djeci partizana ili ustaša ili dobrano, nego da žive i da grade ovu zemlju, pa nek bude malo bolje neke danas, jel?
Oko negdanje župne crkve na brijegu iznad sela prestaju sva neprijateljstva, zauvijek gasnu sve mržnje i mane, a živima ostaje poslije domovinskog rata i inače jedna poruka. Oprostiti, no ne zaboraviti. U životu koji je zapravo samo jedan sićušni treptaj. Tragovi pak punih i pravih života prepoznatljivi su dugo iza njih. Novigrad Podravski tako se i ovoga ljeta sjetio onih koji su 1877. osnovali Narodnu čitaonicu i knjižnicu u Novigradu, a 1878. dakle prije 120 godina, dobrovoljno vatrogasno društvo. U prigodi obljetnice, kojom se ne može pohvaliti baš puno gradova i u Hrvatskoj i u ovom dijelu Europe, Novigrad je sam sebi, svojim novcem i radom, darovao novi vatrogasni dom, jedan od najboljih i najljepših, kažu, od Varaždina do Osijeka. U slavlju Novigradci su se uz najuglednije goste dužno sjetili velikoga mecene, utemeljitelja dobrovoljnog vatrogasnog društva, čitaonice, glazbe, općinskog načelnika koji je plaću davao u dobrotvorne svrhe, vatrenoga narodnjaka, prvoga vatrogasnog nadvojvode, Frana Pevaleka. U godini iza rađanja novigradskih vatrogasaca, kasnijega stožera zaštite, samopomoći društvenog okupljanja, u zimi 1879. na 80. kad su vele priče svud po putevima oko sela ležali smrznuti vukovi, Novigrad je nosio još svoje narodno ruho. Ono se poslije stopilo s gradskim, no u svim je mjenama ipak zadržalo nešto osobenosti i onog novigradskog štimanja. Pred vanjskim svijetom i za svoju dušu. Kao kod Blažurčevih u obitelji Josipa Sabolića, gdje bi škrinja bake Marije, kao i mnoge druge u selu, mogli spredati bezbrojne, bezbrojne priče mladima. Od stolnjaka, bluzice, svilnjaka, prtuna, do rubca iz Beča, za koga je otišla cijela jedna krava. Kad su novigradski graničari počeli gajiti vinovu lozu, može se nagađati. Ali da su zadnjih 100 godina Gorice neprikosnovena muška institucija, ritual, svetinja, bečarenje pod stare dane, bijeg od asfalta, oranja, ravnice, poreza i težačkoga posla, pouzdano se zna. Samo su rijetke hrastove ljepotice, nažalost, preživjele da bi na podsjeku, pod strohom, medlagvi, šaptale onima koji umiju čuti dušom pripovjetke svoje mladosti i neobuzdanoga momkovanja, vragovanja, bačekovanja, negdašnjih Japekov i Japic, Korične pajdašic, na Senu, kraj ognjišća i Butrsju. Gorične kožne torbe, opletene putre, škriljaki, proznojene rubače, brenke, lakomice, rezidbe, berbe, tokarene soljenke, šefi, mjesečine, te turavi povraci selu, mamurne zore i opet mameći zov bila, to su gorični podravski ljetopisi. Prkos, Tri kralja, Jezerce, Stara Gora, Popov putic. Danas pri Toniju Perošu, Franji Saboliću Đuranu, kod drugih međaša, novi nasadi, novi plemeniti uzgoj s medaljama, ali stare navade, stari obredi, ista ljubav spram trsja i brijega. Po onoj vječnoj, em što zna, morti nas utra nebo, pak si bomo još jedno spili, pa i daš. Vjekovni smisao podravskog težaka grunt, zemlja, njegova iskonska duboka vezanost za nju, za mekotu, njegov seljački rad, delo po kome se jedino ovdje mjeri vrijednost čovjeka,
dio su budućnosti Novigrada koju će upotpuniti za cijelo obrtništvo i razvoj privatnog poduzetništva. Općina koja do sad nije kucala na vrata županijske blagajne, jamačno će suvremeno obnoviti u ovakvom stilu kakvim ide nekad visoko vrijednu tradiciju govedarstva i stočarstva i iskoristiti položaj što ju prirodno pučuje prema Dravi i vjerujemo budućemu međunarodnom parku biosfere, a ne hidroelektrani na obalama te jedine velike sačuvane nizinske rijeke ovoga dijela Europe. Nekoć se Novigrad sa svojih 300 konaka salaša pružao preko Bereka, Međivodja i Gabajeve grede do lijeve Dravske obale, do Preka. Gotovo arkadijska ljepota sjenokoša i lugova, otežalih od rose i raskoši prirode, dade se tu još razaznati kao dragocjeni ostatak između podravkinih tabli i terminala u Molvama. Potok Bistra, što je stoljećima s razlogom i pravom nosio to ime, danas je odvod koprivničkog otpada i neriješeni predmet, kažu sudske tužbe općina. Šume, šumore, ali konaka, Talajčevi, Ljubičevi, Tečevi i ini drugih, i konađara, bračnih parova iz obiteljskih zadruga, što bi s blagom i djecom tu...